Ja sam Josipa, sestra Josipa. Sigurno se pitate zbog čega večeras, kada govorimo o tijelu i odnosu prema tijelu, ispred vas stoji jedna časna sestra. Lito ide mala, a ona u dugi rukava. I još nosi bičve na sandale. Izazivam vas, prije svega, ispred sebe pogledajte ženu. Ženu koja je odgovorila na Boži poziv, ali ženu od krvi i mesa koja ima emocije, koja teži ispuniti smisao svoga života. I na tom putu nailazi na brojne prepreke, na previranja, a večeras sam ovdje kako bih vam posvjedočila o jednoj takvoj etapi svojega života, koji je, evo, za mene bio posebno težak, ali lijep. Limitirali su me na zemljaši, oni su zaboravili da sam ja žena, limitirali su me na 10 minuta, ali ja sam se odlučila poslužiti svim mogućim resursima kako bi vam što cjelovitije ispričala svoju priču. Pa tako dobro otvorite oči i uši i poslušajte i pogledajte sljedeći video. Opa, idemo! Pasito, pasito! Na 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 na! Život. Tijek od začeća do smrti. U Božjim očima samo trenutak, a u ljudskim ponekad i cijela vječnost, ovisno o njegovoj težini. Zbir vlastitog hoda i padova, ustajanja i odustajanja, rasta i stagnacije, pobjede i poraza. Jedna riječ, borba. Ključni pojam, smisao. Upravo u potrazi za vlastitim smislom odlučih se na borbu. Borbu za najbolju verziju sebe, čitavog svoga bića, duha, duše i tijela. Da, rekoh i tijela, vidjeti sebe Božjim očima. Tko sam ja i kakvom si me stvorio? Uvidjeti vlastitu vrijednost, ljepotu i posebnost. Borba za istinu u vlastitom životu. I konačno se odvažih, jer osrednjost me umorila, mlakost učinila da sam se našla sama u ponoru vlastite bespomoćnosti i tjeskobe, a stvorena sam za puno više. Osjetim taj šapat blagog lahora u sebi. Bez mene ne možeš učiniti ništa. Mjesec dana teške borbe s pitanjima. Imam li pravo na iskorak? Što ti želiš, Bože? Želim da budeš sretna. Osnažena njegovom riječju i poticajima koje mi je darivao po bližnjima, započeh svoju borbu. Bitka je dobivena, ali ne odustajemo, moj Bog i ja, dok zajedno ne dobijemo rat. Heroja. Ako je za Isusa heroja, možete biti još bolje.
Neki nazemljaši su moji jako dobri prijatelji, evo znali su za tu moju borbu, ali najviše su bili potaknuti pozvati me svjedočiti na temelju nekih mojih statusa na Fejsu. Večeras ćemo pustiti jedan od njih na temelju kojeg ću ja zapravo posvjedočiti o svom putu. Jest da sam u stisci s vremenom, ali ne mogu se ne osvrnuti. Bilo je samo pitanje vremena kad ću ispaliti na ove stvari. Naime, sinoć na WhatsApp dobijem screenshotove objave s 24 sata. Tužno je to, znate. Ljudi su pogubljeni u traganju za sobom. Mediji im velikodušno u tome pomažu, pod navodne znake. Članak nisam tražila niti ga išla čitati, vjerojatno je nalik milionima drugih na tu temu koje sam do sada pročitala. I? Je li mi jedan od njih pomogao kad sam i sama bila u raljama morbidne pretilosti? Ne. Eto, ja sam izgubila 70 kilograma u 10 mjeseci. Wow, kako si uspjela? Reakcija je uvijek ista kod svih onih koji me znaju dok sam se borila s pretilošću, a sad me vide 10 konfekcijskih brojeva manju. Želite moj recept? Evo vam ga. 4 stvari. Prva, susret u istini sa samim sobom, priznavanje i suočavanje s pravim problemom. Druga, cjelovito pristupanje problemu sa svih aspekata čovjekova bića, tijelo, duša, duh. Treće, savjetovanje s kompetentnim ljudima te pomoć i podrška onog odozgor i ljudi koji te istinski vole. Četvrto, akcija, znoj, muka i plač, uklesanju vlastitog karaktera i tijela, ali i radost, ponos i zahvalnost na svim postignutim uspjesima. Eto, ljudi moji, to vam je recept. Nikakve ekspres dijete od kojih ćete vratiti troduplo ono što ste izgubili, pod navodne znake. Za sve ono što je vrijedno se itekako treba pomučiti. Dakle, ovaj recept je zapravo proizišao iz mog osobnog iskustva. Prva stvar, susret sa samim sobom u istini. Mislim da je jako važno da mladi čovjek si postavi pitanje koji je smisao mog života. Jesam li sretan s ovakvim načinom života koji živim? Ja sam na neki način bila, s obzirom na svoje tjelesno stanje, primorana si postaviti takva i slična pitanja. Naime, ja sam dosegla 162 kile na svojih 1,72 m i zdravstveno nisam uopće bila dobro, ali nije emocionalno, bila sam iscrpljena. I postavila sam sebi pitanje, ok Josipa, gospodin ti je darovao život, darovao ti je zvanje, darovao ti je prekrasne ljude na tvom putu života, a ti ideš ravno prema smrti. I u tom trenutku, to je bilo na blagdan svih svetih 2015. godine, ja sam odlučila da nešto pod hitno moram poduzeti. I tada je nastala borba koja je trajala punih mjesec dana. Bila je to krvava borba. Borba u kojoj se ja, dolazimo na drugu stvar iz mog recepta, nisam ustručavala potražiti profesionalnu pomoć. Dakle, ja sam se konzultirala sa psihologom, razgovarala sam s duhovnicima, razgovarala sam s ljudima koji me vole. Na koncu konca vapila sam gospodinu, pokaži mi što je ovdje na stvari, na koji način ću ja riješiti svoj problem, želim živjeti. Ne želim više živjeti na ovakav način. I nakon mjesec dana te intenzivne borbe, ja sam ipak odlučila da ću napraviti jedan iskorak. I tada, kad sam to odlučila, spustio se mir u moju dušu i Bog je apsolutno sve dalje posložio, i liječničke pretrage, i konzultiranje sa nutricionistom, i zamrzavanje studija, ali i odlazak na Pelješac u jedno malo mjesto k mojoj rođenoj sestri i njezinom mužu koji su mi otvorili vrata svog doma, gdje sam se mogla poslije posvetiti sebi i na tome ću zauvijek biti zahvalna. Dolazimo do treće, četvrte stavke mog recepta. Susret, dakle u istini samim sobom, odnosno cjelovito pristupanje problemu i akcija, znoj, muka, uklesanje vlastitog tijela, ali i karaktera. Što se tiče ovog fizičkog dijela, to vam je najlakši dio. Dakle, redukcijska prehrana, dijabetički način prehrane, tjelesna vježba, prvo aerobne, pa eto anaerobne vježbe i tako. Kile idu dolje, tempo moraš povećavati da bi imao uspjeha, nekad bude teško, ali u principu to je najlakši dio posla. Zašto to govorim? Zato što je debljina samo posljedica. Posljedica čega? Kompulzivno prejedanje. Žao mi je što večeras profesor nije uz bok anoreksiji i bulimiji spomenio i taj poremećaj u prehrani. Dakle, ljudi koji imaju problema s poremećajem u prehrani, koje se naziva kompulzivno prejedanje, zapravo to su emocionalno gladni ljudi.
To su ljudi koji su preosjetljivi, ljudi koji su doživjeli nekakvu traumu ili poteškoću u emocijama, odnosno bili su uskraćeni za neke emocije i drago mi da ste, da ste spomenuli surogate, posegnuli su za surogatom hrane. I taj obrazac ponašanja su nastavili koristiti i u svom daljem životu. Ti ljudi, u principu, njima hrana nije samo gorivo, njima je hrana nešto više. I oni su jako nesretni. I oni, u principu, oni posežu za hranom u trenucima kad se ne znaju nositi sa životom. Kada nailaze na brojne prepreke emocionalne naravi, ali kada su frustrirani, kada se osjećaju nesretno. Svjesna da je problem zapravo puno dublji, nisam znala na koji način riješiti taj dio, ali jednostavno sam zajedno sa sestrom u korizmu intenzivno postila i molila na tu nakajnu: Gospodine, otkri mi što je tu na stvari i na koji način da ja pristupim ovome problemu, želim ga riješiti. I polako se klupko počela odmotavati i nekako svoj konačni odgovor sam dobila u devetnici Blažene Ozani, gdje sam dobila tu jednu spoznaju koja mi je bila potrebna da bi uvidjela cjelovitu sliku. I tek u tom trenutku ja sam mogla početi rješavati temeljito problem. Tada sam u molitvi, u razmatranju Svetog pisma, donosila Gospodinu dio po dio svojega života, svoje rane, strahove, traume, svoje komplekse, sve ono što se nagomilalo, a rezultiralo je kompulzivnim prejedanjem i na koncu debljinom. I u tom procesu Gospodin je oslobađao moje srce, ozdravljao je moju ljubav prema samoj sebi, ozdravljao je poimanje vlastitog tijela, prihvaćanje svoje ženstvenosti. I vrlo brzo je došlo vrijeme povratka i u svoju zajednicu i na fakultet, i obaveze su opet nagrnile, tempo je opet bio poprilično stresan, ali ovoga puta ja sam imala svijest da sam ja slobodna. Da je Gospodin na križu zaslužio tu slobodu za mene. I ja više nisam željela nastaviti istim putem. Željela sam uzeti tu slobodu i poslužiti sa njom, jer mi to Gospodin omogućio. Zašto je važno cjelovito pristupiti problemu? Zato što, kad kažem cjelovito, mislim na područje psihe i na područje čovjekova duha, zato što osoba kada ne riješi to u korijenu kako treba, ili se vraća starim navikama jer se umori, ili posegne za drugom krajnošću, a to je preopterećenost vježbanjem, teretanom, brojanjem kalorija, vaganjima, na koncu izgledivanje i posve druga krajnost, anoreksija i bulimija. To je proces. Koliko god bio težak i bolan, on je predivan. Poput ovog lektira, on oslobađa. Oslobađa za jedan novi život. Ja tek sad otkrivam život, da je život prekrasan. I hvala Gospodinu na tome. Svako od nas ima svoj križ, rekla bih poput Pavla svoj trn. Ali Gospodin nam je na neki način to prepustio da bi bili s objema nogama na zemlji, da bi bili ponizni, da bi bili svjesni da smo ga potrebni, da ne možemo sami. I po tome se mi zapravo posvećujemo. Zato je to proces. Zato sam na kraju videa rekla da je jedna bitka dobivena, ali nastavljamo dok ne dobijemo moj Bog i ja zajedno rat. I završavamo svoje svjedočanstvo Pavlovim riječima: Kada sam slaba, onda sam jaka u Gospodinu. Bog vas blagoslovi.